Hvala gospodine potpredsjedniče, o mene ima. Kad bi trebao dati naslov ovom mom slobodnom govoru, on bi bio HOS u vrtlogu hrvatske politike. Nakon zadnjeg skandala u Zadru, a prije toga se slična stvar dogodila u Okučanima, pa mjesec dana prije toga u Jasenovcu, ozbiljan sukob predsjednika Republike sa pripadnicima i simbolima HOS-a. I nakon toga HOS postade jedan ozbiljan politički problem u Republici Hrvatskoj. Ja kao autentičan predstavnik i pripadnik ove ozbiljne ratne, neću reći vojne, nego ratne formacije, uzimam si pravo, a osjećam i potrebu progovoriti. Tim više što me moji prijatelji, suborci s prve crte pozivaju često da progovorim posebno na ovu temu. Kad kažem autentičan HOS-ovac ili pripadnik HOS-a, prošao sam od zapovjednika voda i satnije do načelnika ratnog stožera sve moguće ratne i zapovjedne varijante u HOS-u, vratio se ponovo u Hrvatski sabor i evo došao u priliku rješavati ono što sam smatrao da je riješeno tamo negdje 91. 2. 3. godine kad smo mi HOS-ovci pokazali na terenu i na ratištu tko smo, što smo i koliko vrijedimo. Međutim, nakon zadnjeg skandala krenule su velike priče iz tri izvora. Moje prijatelje, moje suborce pa i mene osobno najviše smetaju oni koji nas brane. Oni koji nas ne vole, koji nas napadaju, koji idu gotovo dušmanski na nas, oni su barem jednostavni. Oni ne osporavaju naš doprinos obrani Hrvatske. Međutim, njih smeta nešto drugo. Njih smeta uzvik za dom spremni u našem amblemu, u našem grbu, u našem pozdravu. Tvrde da isti takav pozdrav, iste takve insignije, da je imala jedna druga hrvatska vojska, da je to imala ustaška vojska u Drugom svjetskom ratu i istini za volju nisu daleko od istine. Stvar treba postaviti kako treba da bi se problem riješio. Oni koji nama u ovom trenutku čine najveću štetu, to su ti koje kakvi, koji nas brane pričama da, HOS-ov pozdrav za dom spremni nije ustaški, nego stari hrvatski povijesni pozdrav. Pa krenemo kroz povijest, nigdje mi takav pozdrav naći ne možemo. On je prvi put kao takav složen i izgovoren 1929. godine nakon 6. januarske diktature Aleksandra Karađorđevića. Pa onda priče HOS nema veze sa ustaštvom i fašizmom. Sa fašizmom nema veze, sa ustaštvom veze ima, ali treba vidjeti kakva je to vrsta veza. Pa dalje, moderna hrvatska država je nastala na temelju Domovinskog rata, ne treba ulaziti u Drugi svjetski rat. Da bi ovaj problem riješili, trebamo ući u Drugi svjetski rat i vidjeti što se tamo događalo. Nešto što je vrlo zanimljivo, da nam i prijatelji i neprijatelji spočitavaju taj fašizam, taj fašistički pokret. Hoćemo li doživjeti da neko u hrvatskoj javnosti napokon kaže nešto značajno o tom fašističkom pokretu? O tom pokretu koji je nastao 23.3.1919. u Milanu, pa se proširio po cijeloj Europi, pa došao u bivšu Jugoslaviju. Međutim, u Sloveniji je našao utočište. U Srbiji je našao utočište, Hrvati ga nisu željeli. 29. godine u Sloveniji su osnovana dva takva fašistička pokreta i fašističke ćelije. 30. godine to isto se dogodilo i u Srbiji.
kod Hrvata dok je hrvatska volja odlučivala o tome, takvog pozdrava nije bilo. Ja se bojim da ću vrijeme potrošiti prebrzo i u dogovoru sa mojim prijateljima. Tema je zahtjevna, ja ću je nastaviti sutra. Međutim, dakle, najvažnije da vam ispričam onu priču koju sam saznao od dvojice HOS-ovaca. Jedan je 35-godišnji Marko Skejo, odnosno 35-godišnji kad je ušao u rat. A drugi 16-godišnji Darko Peranović. Dvije vrlo zanimljive priče koje će najbolje ilustrirati kako su ti hrvatski domoljubi, iz kog razloga su pristupili HOS-u. Hvala gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege. Obećanje je dug časti. Ja obećao jučer da ću nastaviti danas gdje sam jučer stao. Dakle, složio sam se i složili smo se da se nitko u ovoj državi, u ovom parlamentu, da nitko ne dvoji o doprinosu HOS-a u Domovinskom ratu. Međutim, HOS kao institucija, HOS kao tradicija, HOS kao legenda u golemim problemima. Zbog čega? Zbog pozdrava za dom spremni koji datira iz Drugog svjetskog rata. Znači, nas netko drugi šalje i ubacuje u Drugi svjetski rat. A mi, HOS-ovci, kao borci u svim varijantama spremni na borbu s distance, poludistance, a najdraža nam je bliska borba. A isto tako nek protivnik ili suparnik bira mjesto i vrijeme kad hoće, o čemu hoće. Ako hoće Drugi svjetski rat, prihvaćamo raspravu i na tu temu. Taj Drugi svjetski rat je krenuo 27.7. barem u našoj teoriji, 27.7. ustankom naroda Hrvatske u Srbu, koji je 45 godina slavljen, obilježavan čudima silnim u Srbu, pa je došla Hrvatska država, pa se malo slavilo, pa se malo neslavilo, pa je srušen spomenik, to su srušili hrvatski vojnici u Oluji, pa je on obnovljen, pa se iz proračuna odvajaju novci za te proslave, za to obilježavanje i tako dalje. Međutim, o čemu se je zapravo radilo i što se je događalo 27.7. u Srbu? Mi, katolici i Hrvati, ako nas ima ovdje takvih, znademo da je prije 27. 26.7. To je katolički blagdan Sveta Ana, što bi mi rekli zapovjedni svetac. Pa su katolici iz Drvara, a tad ih je bilo, a sad ih nema, u dva vlaka sjeli pa išli jedni prema Kninskoj crkvi, a drugi su išli prema mjestu Oštrelj, jer je na Kninskom polju zapravo bila kapelica posvećena Svetoj Ani. Isto je to bilo u Oštrelju. Katolici, Hrvati blagovali Svetu Anu cijeli dan, po noći se vraćali na šumski put, odnosno šumska pruga, pregrađena balvanima, isto onako kao što je nama pregrađeno bilo 1991. godine. Iz Kninske ekipe hodočasnika lokalni Srbi izvukli sve i poklali sve, najmlađi dječak 3 godine, jedan od starijih katolički svećenik Valdemar Nestor. Ova ekipa koja se vraćala sa Oštrelja bila je nešto bolje sreće, jer je tu svećeniku Župančiću, odnosno Županoviću, pošteđen život i ženama i djeci, a ostalo poklano. I nastavlja nakon toga suludo divljanje i suludo klanje Hrvata. 27.7. u selu Jelino Polje, pored Bosanskog Grahova, četnički vojvoda Brana Bogunović na ražnju peče katoličkog svećenika Juraja Gospodnetića sa Brača. Nastavlja se divljanje po okolnim krajevima. Što se tiče ustanka, ustanak je kad narod krene na vojsku. Vojske Hrvatske nema, 10 domobrana na jednom mjestu čuvaju, pokrivaju pružne radnike da poprave prugu. Jedno opće divljanje, opći metež, odnosno ne metež, nego jasno klanje Hrvata. Najbolje su o tome ustanku rekli Srbi četnici 1976. godine u Chicagu, obilježavajući 30. godišnicu smrti Draže Mihajlovića, u svojoj knjizi Sjećanja, Memorial Book, gdje vele da smo mi Hrvati najveća sprdnja, jer slavimo dan ustanka, dan kad je bio ustanak u kome jedan jedini Hrvat nije sudjelovao. Ista takva sprdnja su i njihova braća Srbi komunisti, koji to svojataju kao svoj ustanak, a od 7 vođa ustanka
Nijedan nije bio komunist, nego su svi bili četnici. Pa kaže da je Bosanskog Grahova napao i zauzeo ovaj malo prije spomenuti Brana Bogunović, da je Oštre Drvar i tako dalje napao Mane Rokvić, da je tu sudjelovao Danesto Isavljević Cicvara, da su bila dva igumana Srpske pravoslavne crkve, Savatije Mazibrada i Nikonor Kalnik, da je bio pravoslavni pop četnik Ilija Rodić i tako dalje. I tako vam je to izgledalo. I kad pogledate statistiku, ona je najznačajnija. Kad vidite koliko je Srba sudjelovalo u partizanskim redovima, vrijeme ističe, moram dakle nešto drugo spomenuti. Ti takozvani ustanici su prvi metak na talijanske fašiste i okupatore ispalili 19.12. te iste godine. Znači pola godine nakon takozvanog narodnog ustanka. Što mi iz HOS-a hoćemo? Nažalost, meni opet fali 5 minuta, više nastavljati neću. Ma hoćemo da nam netko odgovori na ova pitanja, da se ovo prokomentira. Ovo je prvi put rečeno u ovom Hrvatskom saboru. Dakle, hoćemo da se o tome progovori, pa ćemo se mi onda lako dogovoriti što se tiče pozdrava za dom spremni, jer mi smo u Domovinskom pokretu prvenstveno pravaši. Hvala. Pravom pravašu. Hvala je lijepa. I politička stranka i vojna postrojba samo Hvala. Sredstvo Hvala. Borbe. Hvala. Hvala lijepa. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Ja sam ranije rekao da ću o ozbiljnim političkim temama govoriti onako i onoliko koliko bude trebalo da se sve bitno kaže. A ne vidim bitniju političku temu od Srpske pravoslavne crkve iz nekoliko razloga. Prvo, ona je u zadnjih 100 godina najpodmukliji i najuporniji neprijatelj hrvatskog naroda i u tih 100 godina niko nam nije toliko zla i štete nanio kao Srpska pravoslavna crkva, a nažalost javnost o tome malo zna, a hrvatska politika još manje. Ja sam prošli put govorio nešto, posebno o ugovoru koji je prije 18 godina ondašnji premijer Ivica Račan u ime hrvatske vlade potpisao sa Srpskom pravoslavnom crkvom. I izazvalo je to dosta pažnje. Posebno su mi zanimljiva dva pisma, nažalost nemam vremena pročitati ih ovdje, gdje me ljudi pitaju vjerujem li ja zaista da je puko neznanje jedini razlog potpisu tog ugovora. Ne radi li se tu uz neznanje, pomalo i o zloj namjeri sa okusom veleizdaje. Rekao sam, kad hrvatska politika procijeni da je problem Srpske pravoslavne crkve značajan, neka institucije sustava urade svoj posao. A ja ću se sada zahvaliti dvojici hrvatskih povjesničara koji su mi poslali jedan vrlo značajan dokument i pročitati nešto iz njega. Zahvalit ću se Stjepanu Lozi i Stipi Piliću koji su mi dali takozvani Dankelmanov ili Valerijanov memorandum. To je memorandum koji je nastao odmah pri početku prvog, odnosno drugog svjetskog rata u Hrvatskoj. Dakle, kad je Hitler razorio Jugoslaviju, hrvatski nacionalisti reagiraju na jedan način, osnivaju svoju državu, srpski nacionalisti reagiraju na dva načina. Nedić, čisti kvisling, odnosno Aćimović prije njega, vezano uz Njemačku, osniva srbijansku vladu, a Draža Mihajlović se veže na izbjegličku vladu u Londonu. Međutim, Srpska pravoslavna crkva i ostaci crne ruke rade posebno. Paralelno rade dva memoranduma. Jedan je memorandum Stevana Moljevića o homogenoj Srbiji, koji predviđa veliku Srbiju na način da se pokolju Hrvati, da se pokolju muslimani u Bosni i Hercegovini, čitavoj Bosni i Hercegovini i na 80% teritorija Hrvatske. A usput će ga Srpska pravoslavna crkva podržati na način da će 14 dana su raspravljali u komitetu laži, da smisle najbolje i najuvjerljivije laži i da ih pošalju Europi. Prvo su ih poslali Dankelmanu, njemačkom vojnom zapovjedniku u Beograd, a nakon toga to isto šalju po cijelom svijetu. I zanimljivo, kako sam opisivao prošli put zločine srpske vojske u drugom Balkanskom ratu nad muslimanima i nad Albancima, to pripisuju, i još groznije zločine pripisuju Hrvatima i hrvatskoj vojsci u ovome ratu. Dakle, u ovom memorandumu, kome je ime
uvaženi povjesničar Lozo ispravno izmijenio. On se ne zove Dankelmanov, nego Valerijanov, po Valerijanu koji ga je napisao. Zapravo ga nije Valerijan napisao, nego izvjesni Pero Slijepčević, ali Valerijan je potpisao. Tu stoje nevjerojatne stvari. Ako se sjećate kad sam opisivao zločin nad Hrvatima 27.7. u Srbiji, to je isto opisano ovdje, ali pazite na kakav način. Dokazao sam, nitko me nije demantirao, da je samo 10 hrvatskih domobrana bilo za vrijeme tog masakra i pokolja nad hrvatskim nedužnim stanovništvom, a Srpska pravoslavna crkva u ovome, ovo ću u 150 primjeraka kopirati i svima vam podijeliti. Piše kako je došlo 600 ustaša i u jednome danu zaklalo 3000 Srba i nakon toga su poklali sve Srbe u Lapcu. A u izvješću o popisu stanovništva 48. godine stoji da u Lapcu ima 10.099 Srba, a samo 143 Hrvata, a prije rata bilo Hrvata oko 2000. Ista stvar je za Glinu, ista stvar je za Gospić. Dakle, ta Srpska pravoslavna crkva, toliko privilegirana kod nas, i ne samo Srpska pravoslavna crkva, nego i srpska manjina u hrvatskoj državi, to za posljedicu ima jedno divljanje od strane Srbije, jer oni ne znaju biti zahvalni na tome. Ovo što Hrvati u Vojvodini doživljavaju, to je samo zbog naše popustljivosti prema srpskoj manjini i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Hvala u Hrvatskoj, a mi da smo pravi sabor, mi bi sazvali izvanrednu sjednicu i vladi naredili da povuče Hrvatsku. Kolega Prkačin, hvala vam lijepo, vrijeme je isteklo. Već 10 sekundi. Hvala. Zeleno, jel? Dakle, poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, nema vas puno, ali nije važno. Nastavljam izlaganje od prošle srijede kad sam govorio o Srpskoj pravoslavnoj crkvi i nisam završio izlaganje. Nisam siguran da ću završiti danas. I zato sam odlučio izlaziti za ovu govornicu sve dok ne kažem sve ono što smatram da je važno po ovoj iznimno značajnoj političkoj temi. Da, dobro ste čuli, političkoj temi, iako se radi formalno o vjerskoj zajednici. Srpska pravoslavna crkva je zapravo jedna paramilitarna, parapolitička institucija koja se puno više bavi ovim što sam rekao negoli vjerom i Bogom. I ona je zapravo glavni promicatelj velikosrpskih ideja, ekspanzionizma, šovinizma, imperializma, a na ovim prostorima takve ideje se mogu provesti jedino ratom. I to najgori mogućim ratom. Onim ratom u kome je genocid, u kome su etnička čišćenja, metodom spaljene zemlje itd. Čemu je Srbija, srpska vojska, o narodu nećemo, spremna, što je pokazala još 1913. godine u Drugom Balkanskom ratu. Prvi Balkanski rat su iz taktičkih razloga preskočili, ali u Drugom Balkanskom ratu 1913. godine počinili su ono što je šokiralo pola Europe, a posebno englesku spisateljicu Margaret Durham. Hoćete ih, molim vas, tište tamo da me ne ometaju. Englesku spisateljicu Margaret Durham, koja je kao veliki zaljubljenik u srpsku i crnogorsku vojsku pratila ih po terenu i bila šokirana kad je vidjela što se događa. Kad je vidjela što srpska i crnogorska vojska radi sa onima koji su joj pali pod nož. To je bilo jedno nevjerojatno masakriranje civila, žena, djece. Nisu oni pravili razliku između vojnika i nevojnika, između muškaraca i žene, između malih i velikih i tako dalje. Ovu sintagmu podnož sam namjerno spomenuo zbog jednog poznatog Srbina Dimitrija Tucovića, za koga kažu da je najpoznatiji Srbin iz druge polovine 19. i početka 20. stoljeća. On je uz ostalo bio i srpski vojnik, odnosno bio je kapetan i sudjelovao je u srpskoj vojsci i užasnut je bio ponašanjem svojih kolega u albanskom selu Ljume, gdje je 500 civila izmasakrirano. Ali gdje je problem? Rezervisti,
rezervni oficiri srbijanske vojske su htjeli biti malo blaži. Međutim, iz vrhovne komande je stigla zapovjed ruši, pali i sve podnož. Kad su im poslali obavijest i izvješće da su ostale samo žene i djeca, opet je stigla ista zapovjed podnož, ruši i pali. I onda najdirljivija scena, opis, Tucovićev opis, dakle tog Srbina, koji gleda što njegovi kolege rade, kako mlade Albanke sa ženama, mlade albanske žene sa djecom u naručju padaju pokošene rafalima, kako ta djeca vrište i tako dalje. Što je bitno? Bitno je što taj incident nije incident na nižoj razini, nego je to odluka vrhovne komande. Isto takvu odluku, isto takav drastičan primjer, 1924. godine u Sandžaku Šahovići, gdje srpski komiti i njihovi crnogorci bjelaši, a bjelaši su oni koji su prosrpske orijentacije, dobivaju pravo i dozvolu da u roku 24 sata kolju, žare, pale i ubijaju što stignu. I bili su učinkoviti, likvidirali su 600 ili po nekima čak 800 muslimanskih civila. Dakle, opet uz dozvolu, uz dopuštenje najviše političke vlasti. Ko misli da u Srebrenici nije srpska vojska, vrh srpske vojske i politike znao što se sprema? Dakle, to je vojska koju podržava, podupire i inspirira Srpska pravoslavna crkva. Vrijeme mi je i isteklo, neću govoriti Hvala. Dalje, zato što u idućem nastavku... Hvala. A, pardon. Crven. Ja danas nisam... Jesam upaljen? Jesam u programu napokon. Ja danas nisam planirao govoriti, uskočio sam kao zamjena. Danas sam planirao ispravljati krive navode. Tako sam pretpostavio da će se stvari razvijati, da će biti u takvoj poziciji. Naime, načuo sam da je gospodin Pupovac s ove govornice kritizirao gospodina Škoru i mene, specijalno mene, zbog mojih stavova ovdje iznešenih o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Iskreno rečeno, jedva sam to čekao, jer da bi se bilo koji od onih mojih stavova osporio, treba iznijeti laž, treba iznijeti falsifikat, a to Poslovnik Hrvatskog sabora ne dozvoli. Dakle, danas sam planirao ispravljati krive navode. A kad sam već dobio priliku, gotovo i zapovijed da progovorim u ime kluba, tri teme su mi na umu. Jedna tema je amatersko ponašanje hrvatske politike prema non-paperu, prema događanjima u Bosni i Hercegovini i prema Bosni i Hercegovini. Drugo što mi se mota po glavi, to je jedno obećanje od prije 3-4 mjeseca, opet gospodina Pupovca obeća gospodinu Zekanoviću, čini mi se, da će mu objasniti razliku između one nekadašnje hrvatsko-srpske koalicije i ove sada, odnosno usporediti jednu i drugu. Bez obzira što je to upućeno bilo kolegi Zekanoviću, ja sam to nestrpljivo očekivao, jer sam se svakako namjeravao uključiti i u tu raspravu. I treća tema, ponoviti sve bitno o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, toj sotonskoj instituciji, toj najpodmuklijem neprijatelju hrvatskom narodu zadnjih 100 godina, kako sam rekao ovdje. Ja bi bio nikakav čovjek kad to ne bih bio u stanju argumentirati. No, pošto vremena neće biti previše za ove teme, hajdemo usporediti dvije hrvatsko-srpske koalicije. Dakle, za one površnije poznavatelje povijesti znaju, nakon revolucionarne 1848. godine, kad je Europa puna revolucija, a posebno u Habsburškoj monarhiji, i kad dolazi do velikog prijepora, pa i oružanih bitaka između austrijskog i ugarskog dijela monarhije, pa se to smiruje, i to se smiruje intervencijom Hrvata i Rusa. Pa nakon toga austro-ugarska monarhija doživljava dva teška vojna poraza, jedan 1859. godine kod Solferina, kad je kolega Hrelja je pobjegao, ima jedna sjajna pjesma napisana o pogibiji hrvatskog vojnika u bitci kod Solferina.
nemam vremena za to, a nemam niti namjeru. Međutim, vrlo zgodno je kad budete uzeli Zlatnu knjigu hrvatskog pjesništva, pogledajte. A druga, isto tako teška bitka, još teži poraz je 1866. godine u bitci kod Sadove. Opet Austro-Ugarska monarhija doživljava tešku katastrofu i to uvjetuje podjelu Austro-Ugarske monarhije na dva dijela, na austrijski i ugarski dio, i tu počinje hrvatska katastrofa jer je Hrvatska podijeljena. Istra i Dalmacija Austriji, a ostali dio Hrvatske Mađarskoj. U tim silnim borbama dolazi do krize dualizma. Hrvati tada, šta je to kriza dualizma? Te organizacije Austro-Ugarske monarhije kao dvojne države. I Hrvati u jednom trenutku, jer prije toga mijenjaju strane, ali ne mijenjaju strane što su prevrtljivi, nego zato što su manji i manje moćan narod, u jednom trenutku su Hrvati spremni podržati Mađare. Dolazi do takozvane Riječke rezolucije. Frano Supilo i Trumbić iniciraju i inzistiraju da se podrži Ugare radi toga što su Ugari obećali Hrvatima da će u slučaju rasformiranja tog dualizma da će omogućiti Hrvatima da spoje sve svoje krajeve. Nakon toga 20-ak dana dolazi do Zadarske rezolucije gdje Srbi predlažu Hrvatima da proglasite nas jednakopravnim u Hrvatskoj pa ćemo vas podržati. I nemoj me prekidati, molim te, pa ćemo vas podržati. Ali tada Srbi, odnosno posrbljeni hrvatski pravoslavci, njih je tada 25% u Hrvatskoj. Oni imaju relativnu snagu. I tada koalirati s njima, to je normalno. A danas je napravljena koalicija sa Srbima koji nemaju nikakve snage, koje su morali prvo vojno potući. Morali, da smo se mi mogli s njima dogovoriti takvu koaliciju napraviti, prije rata čast svaka, ali ova koalicija, povijest će prosuđivati ovu, kolege iz HDZ-a, povijest će prosuđivati ovu hrvatsko-srpsku koaliciju u ovom Hvala trenutku sada. Molim lijepo. Hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče. Je li uključeno ovo, Nino, li se čujem? Evo mene drugi put govoriti u ovom slobodnom govoru mimo plana. I prvo se moram ispričati, zahvaliti kolegi Dretaru, on je imao nešto vrlo važno reći, zamolio sam ga, videći gospodina Pupovca, očekivao sam da će on uzeti udio u ovom slobodnom govoru, jer nas dvojica smo započeli jednu iznimno važnu temu. Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj je iznimno važna tema, ne samo u Hrvatskoj, nego i okolo. Dakle, izrekao sam neke vrlo teške stavove i kvalifikacije. Rekao sam da je to zločinačka institucija, rekao sam da u zadnjih 100 godina Hrvatska nije imala tako upornog i tako podmuklog neprijatelja kao što je to SPC. Ilustrirati ću to, pošto gospodina Pupovca nema, ilustrirati ću to samo sa dva primjera, odnosno dva primjera iz jednog dokumenta. Iz Valerijanova memoranduma o kome sam ja govorio ovdje nešto jednom zgodom. U tom Valerijanovu memorandumu stoji da su 41. godine hrvatske ustaše ušle u Lapac i u jednome danu ubile 3000 Srba, tako da Srba više nije ni ostalo. Popis 48. godine u Lapcu 10.099 Srba. Isto pišu i za Glinu. U Glinu su hrvatski vojnici i ustaše i domobrani, ko sve nije, pobili sve Srbe da nijedan živ ostao. Nije popis 48. preko 22.000 Srba. Sa gospodinom Pupovcem se ja znam 30 godina, ja o njemu dobro mislim. Mi smo bili na granici prijateljstva, ja to ne želim pretvoriti u neprijateljstvo. Ja želim otvoriti raspravu na tu temu, pošto se ovdje ne možemo naći. Ja ću zakazati tiskovnu konferenciju na koju pozivam gospodina Pupovca. Meni bi bilo najdraže da povede i Porfirija i onog padobranca, kako se zove, Jovana, jer Jovan je vrlo obrazovan, pa može i ponekog od koalicijskih partnera, bilo bi to još zgodnije, pa da mi riješimo taj problem napokon. Ja odustat neću dok do toga ne dođemo. Evo, hvala Bogu, kolega Raspudić je ostao, da ga pohvalim. Ovo je prvi govor na temu non-paper koji nije amaterski sa hrvatske strane. O do sad sve, iako sam o tebe slušao i boljih govora o Bosni i Hercegovini, vjerojatno radi toga što je bilo 10-15 minuta, pa si mogao obuhvatiti sve skupa. Ali dakle, da ja čujem ministra Grlića Radmana koji kaže, otprilike ovako, mi se zalažemo za stabilnost,
teritorijalnu cjelovitost susjedne Bosne i Hercegovine, države ravnopravna tri naroda i ostali koji žive itd. Pa da je ta država takva, ne bi bilo ni tog non-papera, a ako je on izmišljen, stanje u Bosni i Hercegovini je tako da će doći uskoro službeni dokument takvog sadržaja, jer ja sam za ovom govornicom rekao da Bosna i Hercegovina, ja koji sam spreman bio poginuti za tu Bosnu i Hercegovinu i to vodeći Bošnjake i tukao se sa pola zastupnika Hrvatskog sabora braneći Bosnu i braneći Bošnjake, ali sam isto tako rekao da ovakvom politikom Bosna i Hercegovina nema šanse, nema perspektive, nema ni smisla. Mudri Haris Silajdžić je upozoravao prije 15 godina Bošnjake, ali ne slušaju oni pametne ljude. Rekao je, ne ostavite Komšića, ostavite mogućnost da Hrvatima izaberete predstavnika, jer će se Hrvatima zgaditi Bosna i Hercegovina. E, dragi moj Hari, ja sam s tim čovjekom dobar bio. Kako si bio? Zloguk prorok. Meni se Bosna i Hercegovina počela gaditi nakon Željka Komšića. Taj video kruži okolo. Da pogledate samo miran glas dostojanstvenog, pametnog Harisa Silajdžića i nakon toga nekakav poluartikuliran govor, je li to iz životinskog ili ptičijeg svijeta ili je to govor žicara sa baš čuli, morate. U, pardon. Pa vratit ćemo. Može. Vratite vrijeme. Dakle, rekoh, nismo brojni, ali smo odabrani. Meni jedino žao što nema kolege Pupovca, jer ja ću opet napraviti nešto slično onome što sam učinio prošli put. Naime, pripremio sam se govoriti jednu temu i u zadnji čas dođe prijedlog iz kluba Domovinskog pokreta da uzmem drugu. Dakle, ja sam želio danas govoriti o zločinstvu Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, nad crnogorskom državom, nad crnogorskom nacijom, nad crnogorskom pravoslavnom crkvom i zatražiti da pozovemo na konzultacije naše europarlamentarce, da im ispričamo o čemu se tamo radi, pa da oni to u polupismenu, što se tiče događaja na ovom dijelu Europe, polupismenu Europu upute i upozore da pruži podršku Crnogorcima, a ja ću to svakako idući put učiniti. Međutim, od mene se traži da prokomentiram lokalne izbore ili onaj dio izbora koji je za nama. Prihvatio sam i radi toga što su ti lokalni izbori po mojoj ocjeni puno značajniji nego li parlamentarni izbori. A izborna trka je inače jedna zanimljiva natjecateljska disciplina. Puno više nesportska nego li sportska. Ali ima u sebi nešto kubertenovsko, to vam je onaj čuveni obnovitelj olimpijskih igara ili utemeljitelj modernih olimpijskih igara koji je poznat po geslu važno je sudjelovati, nije bitno pobijediti i svi sudionici su pobjednici. Toga se hrvatski političari jako pridržavaju i to su novinari prihvatili. Ko god se pojavio na izborima, svi su na svoj način i za sebe pobjedili. Međutim, ja ću pokušati objektivno progovoriti o pobjednicima i poraženima na ovim izborima. Sa velikim zadovoljstvom i jako mi je drago da među ozbiljne pobjednike ili čak da je na čelu Domovinski pokret kom pripadam. Ja ću bez zadovoljstva i bez sreće spomenuti da je jako dobar rezultat postigla platforma Možemo. Poslije ću riječ dvije i zbog čega nisam sretan. Također, meni ne smeta, dapače, meni je drag uspjeh Mosta. A što se tiče poraženih, najbolje su i oni koji hine pobjedu, najbolje su njihova lica rekle što i kako doživljavaju izbore. Najveći poraženi i najveći gubitnik izbora je SDP. HDZ zna kako je prošao. Međutim, jedan dio u tim izborima je vrlo značajan. Zagrebački, u lokalnim izborima, zagrebački izbori, to vam je Wimbledon. U finalu Wimbledona ne igra ni SDP, ni HDZ. Dakle, sad ću jedno upozorenje kolegama iz HDZ-a, da se ne bi ostvarila ona
zločesta kako HDZ-u vrijedi država samo onoliko koliko njom vlada. Ja ne tražim, evo nema mi drago, ne tražim od Marija Kapulice niti od Andreja Plenkovića da glasaju za Domovinski pokret, ali neka puste Hrvate koji poštivaju tradicionalne vrijednosti da daju glas. Ne plaši nas ni pisanje Indeksa, portal, sin mi neki dan reče, kaže stari, evo vele da Škoro nema nikakve šanse sa Tomaševićem. A ja velim, Andro, odgovori, isti takvi kao portal su 90. godine govorili da Hrvatska nema nikakve šanse sa Srbijom i sa Jugoslavijom, pa se dogodilo što se dogodilo. Nažalost, neću biti u prilici reći ono što sam želio platformi Možemo. Moram se osvrnuti i na predsjednika moje stranke, pa i na nas. Miroslav Škoro potpuno mirno čeka finale. Osjeća se pobjednički jer već takav je, međutim i on i mi ne spavamo, nego smo spremni za žestoku borbu ko HOS-ovci 91. godine. Od obrađivanja svih mjesta gdje bi mogli biti potencijalni kandidati, ali boga mi i kontrole izbornih kutija. Pokazat ćemo kako se vodi kampanja, a pokazat ćemo ako se dogodi da izbore ne dobijemo, kako se čestita onome koje je pobijedio. Hvala lijepo. Hvala gospodine potpredsjedniče. Je li uključeno ovo? Prvo da pohvalim i zahvalim se gospodinu Zekanoviću. Reakciju slično očekujemo od doktora Vrkljana i Karoline Vidović Krišto, kao i od svih hrvatskih državotvoraca, sad spavanja nema. A govorit ću, moj slobodan govor će biti na tu temu. Ako se sjećate, ja sam prošlu srijedu analizirajući rezultate prvog kruga izbora rekao da nisam sretan i zadovoljan zbog dobrog uspjeha platforme Možemo u Zagrebu. Nažalost, nije bilo dovoljno vremena, a nisam imao neku pretjeranu motivaciju tada o razlozima mog nezadovoljstva govoriti. Međutim, u međuvremenu ja pogledah nekoliko video uradaka i motivacija do stropa do neba. Posebno kad sam vidio trenutke iz Zagrebačke skupštine, kad se legenda Domovinskog rata, jedna od najmarkantnijih osoba borbe za Hrvatsku, slobodu i hrvatsku državu, general bojnik Blago Zadro, proglašava počasnim građanom grada Zagreba, a vele uvaženi TT Tomislav Tomašević, ja ću ga buduće zvat ovako, skraćenicom, TT se napeo ko pravi tetejac i maksimalno demonstrira prezir, demonstrira gotovo mržnju prema tome činu. Pitao sam se, pa mržnju prema Hrvatskoj je lako pokupiti, ali odakle je to momku toliko hrabrosti da to na to mjesto tako demonstrira? Slično razmišljanje je bilo i kad sam gledao ono mahnitanje po centru Zagreba i u srcu Zagreba. Kad nekakvi hibridi Broza, Staljina i Soroša zaigraše kozaračko kolo na nekakav rok način, izvikivajući frazetine i parole iste kakve su izvikivali njihovi časni prethodnici prije 76 godina kad su ušli u Zagreb, vođeni Đokom Jovanićem, pa prvo iz Zagrebačke bolnice Duh Sveti, a kasnije iz drugih bolnica pokupili sve ranjenike i utukli čekićima, a nakon toga bjesomučno nastavili ubijati građane Zagreba, jer hrvatske vojske tada u Zagrebu nije bilo ni ustaša ni domobrana, oni su se povukli. A malo pa se nađe nekakvo grobište partizanskog zločina. Šok je bio kompletan kad sam kao glavnu pocikušu partizanku vidio, meni inače simpatičnu zastupnicu Benčić, koja ima u ovom saboru inače dobrih istupa, ali ne znam što je nju motiviralo da iznosi onakvu žal za Brozovim antifašizmom kao nekakvom tradicijom grada Zagreba. Pa zapravo to je pljuska gradu Zagrebu i istinskom hrvatskom i zagrebačkom antifašizmu. Pa to su bili antifašisti. Tu je bio Andrija Hebrang. Tu je bio general Šibl, s kojim sam imao prilike prije nešto manje od 50 godina razgovarati. Pa on je gore o Brozu i pojedinim dijelovima partizanskog pokreta govorio nego ja. Tu je bio Marko Orešković i tako dalje. Gospodo draga, Brozov antifašizam je najblaže rečeno slojevit. U tom njegovu pokretu
Bilo je nešto i antifašizma, ali taj antifašizam je sekundaran. Primarna je bila borba za vlast i socijalistička revolucija. Ono što je učinio Lenin u 4. mjesecu 1917. kad je došao u Rusiju za Prvog svjetskog rata i rekao da imperijalistički rat treba pretvoriti u revoluciju, to je napravio Broz na prostoru Jugoslavije. A sad ću dakle na brzinu izdijeti jedno 5, 6, 7 detalja koliko stigne. Pa gospodo, demantirajte samo jedan, pa da se vidi ko je bio Broz i njegov lik i djelo. I na čemu zapravo počiva ta platforma Možemo. Znači, ako 6. 4. počinje rat, a Broz se ne uključuje u taj rat, Hitler napada Jugoslaviju, njega nema, jer su tad Stalin i Hitler u prijateljstvu. Broz se uključuje u rat tek 22. 6. kad vjerolomno Hitler napada, neki kažu vjerolomno, a neki preventivno napada Stalina. Dakle, pričao sam tu 3-4 puta i neću gubiti vrijeme. Na dan antifašističke borbe, odnosno ustanak u Srbu 27.7. Jesam li dokazao, nitko nije demantirao, da nije bilo nego 10 domobrana i nitko više. Jesam li rekao da je taj Broz pokušao u 3. mjesecu se dogovoriti sa njemačkom komandom ako se iskrcaju saveznici, da zajednički brane pristup saveznicima? Što mene tu muči? Nešto ste vi antifašisti. Nego, pazite vi koja je to pamet. Takva pamet pretendira danas sutra voditi grad Zagreb. I da Bog ne dade nas iz Domovinskog pokreta, možda bi se to i dogodilo. Ali ja vjerujem, zaista vjerujem, kao što vidim da mi vrijeme ističe, pa ne mogu reći 30% onoga što sam mislio. Dakle, ja sam spreman sa kolegama iz Možemo. Imaju priliku danas, sutra, prekosutra demantirati bilo šta od onoga što sam ja rekao danas i što sam ja inače govorio. Hvala. O tom antifašizmu na kome oni stoje cijelo ovo vrijeme. Hvala lijepo. Hvala gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Evo, izborna kampanja završava, sutra je izborna šutnja, pa ću se malo osvrnuti i na ovo što se događalo. Naime, krenut ću sa nečim neuobičajnim. Iznijet ću jedan prijepor iz stranke Domovinskog pokreta kojoj ja pripadam. Prijepor se skoro pretvori u sukob, jer mi smo se lijepo dogovorili da ćemo odraditi hrabro, junački, žestoko, ali fair, bez niskih udaraca, bez podbacivanja bilo kome. Ja sam svoj dio posla radio sam, kažu da sam solidan individualac, pa se onda nisam previše ni osvrtao na ostale, niti na predsjednika stranke Škoru koji najžešće u bitku bije. Međutim, počelo su prvo potiho, a onda glasnije priče o prljavoj kampanji. Da bih ja saznao da je to upućeno na našu adresu, da mi vodimo prljavu kampanju. I to iz svih državnih medija za koje sam ja odavno rekao da su oni u rukama onih koji ne vole, odnosno onih koji mrze hrvatsku državu. Dakle, sastašmo se mi i poče vrlo žestoko i da mi kolege nisu objasnili o čemu se radi, ko zna kako bi ta naša rasprava završila. Jer lijepo sam rekao, mi u Domovinskom pokretu smo u sjajnoj situaciji, kad sam objašnjavao zbog čega nam ne treba ni pomisao na prljavu kampanju. Pa mi ne moramo ni siliti, ni silovati, niti iz suhe drenovine vodu cijediti. 400 vijećnika, veliki uspjeh, stranka osnovana prije godinu dana. Naš predsjednik, koji je zapravo najveća žrtva prljave kampanje, jer se tu pojavljuju, da nije saborska govornica pa da mogu dati i da ja nisam ovaj koji sam sada, da sam onaj od prije 30 godina, pa da im ja dam jedno 5 ukrasnih pridjeva, ti koji objašnjavaju, prvo, kako treba braniti Miroslava Škoru, kako je Škoro gubio, pogubio, izgubio i tako dalje. Čovjek koji je ušao u predsjedničku kampanju, onako s ulice, pa dobio 24%. Pa znamo mi kako su prolazili predsjednički kandidati, sa 0,2, sa 0,0 i tako dalje. Čovjek koji je uveo 16 zastupnika u hrvatski parlament. Pa ko to učini i kako to učini? Čovjek koji je ušao, kako ja kažem, za zagrebačke izbore, koji je ušao u finale Wimbledona. Pa eto, na čast im koji to pričaju i koji o tome trabunjaju. A što se tiče prljavštine, ljudi su mi podastrli dokumentaciju. Gospodo draga, radi se o ogromnom iznosu novca. Ja se ne usudim to ni prenijeti, ali u medijima imate. Radi se o preko 100 milijuna eura koji je netko od nekoga dobio. Zašto, kako? Poće li taj novac vraćat sutra? Pa bude li ga vraćao, vratit će ga sa 3 nule.
Pa mislim, na to pitanje treba odgovarati. Ne može se reći kampanja je prljava, nego treba reći nije točno da smo mi taj novac dobili. Isto tako, jer prljava kampanja, ako se platforma Možemo bazira na antifašizmu, jesam li ja taj njihov antifašizam osporio u jedno 7 teza, što nisu jednu jedinu opovrgli. Jesam li rekao u srijedu kad govorim da ih čekam u srijedu, poslije mog govora, u četvrtak, u petak, kad god hoće, neka opovrgnu bilo što od onoga što sam ja rekao. Jesam li ih i poučio jer su neuki, jer ne znaju da je u Hrvatskoj postojao antifašizam. Jesam li ih učio, jesam li ih spominjao Marka Oreškovića, koga su Srbi partizani prodali, izdali Srbima, četnicima, da ga zakolju u 10. mjesecu 41. godine, jer je kao istinski antifašist se želio boriti protiv fašizma. Spomenuo sam im i Andriju Hebranga. Svi znademo kako je Andrija Hebrang završio. Dakle, da su oni pametni i da oni znaju, oni su mogli vrlo žestoko, ništa ne znaju. Evo, je li to, je li ovo govor mržnje? Pa ja ću argumentirati kad kažem. Oni da znaju, oni bi... Kolega Rade, oni bi i vama krv popili. Ja bi na njihovom mjestu rekao da su dva hrvatska komunista, Stevo Krajačić i Vladimir Bakarić, da su bolje zastupali hrvatske interese u Beogradu nego li Andrej Plenković u Briselu. To bi bila priča. To bi govorilo da se radi o znalcima, da se radi o ozbiljnim ljudima. Ma neozbiljna ekipa, fraze, parole i ništa više. I oni promjena, oni su nastavak Milana Bandića. Milan Bandić nije naš nego njihov. Iz istoga legla oni potječu. Ja tu čekam, čekam i čekam. A njih nema. Hvala lijepo. Hvala gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Evo, prigodnjačka tema. Svake godine, koncem 4., početkom 5. mjeseca, kad se obilježava godišnjica vojno-redarstvenog Bljeska, i tmurnog i sumornog Jasenovca, odnekud bljesne i HOS-ov pozdrav za dom spremni i problem vezan uz HOS. Ove godine do duše nije bio onako žestok, nije bio onako eksplozivan kao prošle godine, ali problem tinja, pomalo gori i gorjeti će sve dok se taj slučaj ne riješi kako treba, dok mu se ne pristupi ozbiljno, a mi smo, odnosno ja sam, kao autentičan HOS-ovac koji je prošao sve, od zapovjednika voda i satnije do načelnika ratnog stožera, a ispred kluba Domovinskog pokreta, predložio recepturu i način rješavanja tog problema. Jer smo rekli i složili se da nitko ne osporava doprinos HOS-a u Domovinskom ratu. Da nitko ne osporava viteško ponašanje HOS-ovaca u Domovinskom ratu, najviteškija vojska, iza koje ne stoji jedan jedini ratni zločin. A mi nismo maltretirali zarobljenike, mi nismo imali potrebe neprijatelju se osvećivati jer smo na ratištu bolje prolazili. Dakle, o tome se radi. Ja sam rekao prošli put da ću iz slučaja dvojice HOS-ovaca, dvojice autentičnih HOS-ovaca, iznijeti naše viđenje problema. Jedan je u ono vrijeme 16-godišnji, imao nešto više od 16 godina, Darko Peranović, koji je pristupio HOS-u samo radi toga što nije imao dovoljno godina da pristupi hrvatskoj vojsci. On nije pojma imao, nije za dom spremnio bilo čemu drugom, čak zaprijetio majici da će se ubiti ako ga bude izvlačila iz postrojbe. I on kaže sljedeće: ja sam dvojicu ranjenih suboraca u jednoj diverzantskoj akciji na Kostrešu u Bosanskom Brodu. Jedan od njih je bio državni reprezentativac u hokeju na ledu, Krešimir Pavićević Pavo. Drugi je bio Pejo Vreščaković, njegov vršnjak koji nima 18 godina. Ja sam ih teško ranjene izvlačio. Pavu sam pustio odmah jer sam vidio da me umire u rukama, a Peju sam uspio izvući. Nažalost, njemu nismo spasili život na sjajnoj brodskoj kirurgiji, ni ona mu pomoći nije mogla. Dakle, gledao sam kako krv liti po njihovu amblemu za dom spremni. Isto tako mi je zarobljeni suborac u Popovu polju, koji nažalost nije imao prilike ubiti se jer je dogovor bio u toj akciji: ko bude ranjen ubija se. On je bio teško ranjen, pa u nesvijest. Srbi su ga odveli, još nekoliko hrvatskih vojnika. Ove su normalno maltretirali i mučili, a HOS-ovcu zbog za dom spremni su u 6 prostrijednih rana dnevno sipali sol i tako dalje. To bio dakle Darko Pre... I on kaže: ja nemam veze sa drugim svjetskim ratom, ali to je za mene sveti pozdrav i ja ga se nikada riješiti neću. Marko Skejo, legendarni zapovjednik 9. bojne, kaže ovako:
komandante, tako on mene zove, moram prenijeti. Kad sam mu rekao, Marko, državni poglavari traže da se riješi problem HOS-a, on kaže, de ti, komandante, kaže, državnim poglavarim, jer kod njega nije poglavarima, ne državnim poglavarim, da sam ja ima 35 godina kad sam krenuo u rat, ja nisam obuo livu cipelu na desnu nogu. Ja točno znam zašto sam ja to stanio. Dakle, to je naše stanovište. Ako je problem HOS-a u Drugom svjetskom ratu, onda napokon treba riješiti taj Drugi svjetski rat, ne onako kako tri lažljivca rješavaju, nego onako kako Bog zapovijeda. Ja sam prošli put govorio o 27. danu, takozvanom danu ustanka u Srbu. Jesam li vam rekao da su ubijena dva katolička svećenika, nisam spomenuo trećeg? Jesam li rekao da je Juraj Gospodnetić pečen na ražnju? Jesam rekao da je bilo samo 10 domobrana? Veliki narodni ustanak protiv fašista. 10 domobrana koje su lokalni pobunjenici rastreli vrlo brzo. Jesam li rekao, ne znam, u stvari nisam. Jesam spomenuo potpis sramnog sporazuma iz Otrića i Benkovca. Jesam li rekao, a jesam, da je tek 19.12. te iste godine prvi metak da su srpski pobunjenici ispalili na talijanske okupatore i fašiste. Reći vam sljedeće, vrijeme brzo prođe, kao ovaj sad posebno žuri kad ja dođem. Kad se pogleda statistika, pa kad se vidi broj poginulih u Jugoslaviji za Drugog svjetskog rata, prvo se usporedi Jugoslavija sa Bugarskom. Bugara bilo 20 milijuna, Jugoslavena 18 milijuna. Bugara u ratu poginulo 20 tisuća, Jugoslavena 1,020 ili 1,050 tisuća. Dalje, na jednog poginulog Srbina, na jednog poginulog Albanca i Makedonca ginulo 10, 15 ili 20 Srba, Hrvata i ostalih. Gdje se uključio u rat? Dragi drug Tito, tu su bili masovni pokolji, tu je bio bratoubilački rat. Ja, nažalost, opet nemam vremena završiti, u petak nastavljam. Hvala vam lijepa.